se referiram na gospodina Milanovića i Kocku, je tako. Iz ovoga izlaganja sada vidjeli ste da Republika Hrvatska plaća 6,1 milijuna dolara. Ako uzmemo broj vozila koji će biti u operativnoj uporabi, to je gotovo 100 tisuća dolara manje po vozilu. Dakle, toliko kockamo. Sa hrvatskim proračunom, sa novcima hrvatskih obveznika. Dakle, mi smo na ovaj način uštedjeli 100 tisuća dolara po vozilu, plus ovi dijelovi koji će doći kroz rezervne dijelove. Takav proces bi bio svakako lakši da je bio predsjednik Republike afirmativan, da je sjedao za stol i razgovarao. Međutim, ono je podabio jednu taktiku kojom sebe želi staviti u nekakav primat. Međutim, vidimo da je to i u ovom slučaju, kao i s avionima, bilo promašena prilika. Hvala.